Danas ću vam pričati kako možete koristiti FenTshare video editor. Znači, link će biti u opisu videa, evo je ikona. I sad kako možete koristiti, znači uđete prvo ovdje i nađete taj video koji hoćete da editujete. Na primjer, evo ovaj video i sad samo uzmete, sad kopirate na primjer ove dva, ako hoćete da spojite, poslije da vam pokažem. Evo, sad će to, samo da se prebaci, evo ga. I sad kako da spojite. Mislim da to vi već znate, stavite ovaj video tu i vidite da je njemu kraj, evo ga ovdje, znači. I uzmete ovaj video i stavite tu opet. Znači spojili ste, evo, sad ćete da vidite. Ćao! I ljudi, to je to za ovu epizodu, pošto ne možemo ni jedan dobar server da nađemo i ćao! I ljudi, igramo Skywars. Znači vidite, to su ta dva videa. Ja ću da ih uklonim sa trake, pošto mi sad ne trebaju. Samo čas, evo ga. I znači kako da skraćujete video. Znači uzmete neki video, evo ga, i sad ako vam se nešto ne sviđa, vi hoćete da skratite. Dođete dotle gdje hoćete da skratite, evo, dovde, kliknite ove makazice kao, i onda ovaj video što vam ne treba, kliknite delete i to je taj video, znači isječen. Sad, ako hoćete da vratite, slučajno ste nešto pogrešili, kliknite ovdje, on se vratio. Kako da napravite neki intro, znači kliknite ovdje, samo čas, ovo ćemo delete. A sad uzmete i kopirate taj video ovdje, kliknete tu i edit. I sad pišete šta god hoćete, izaberete veličinu slova, ja uvijek biram najviše, 72, i izaberete boju, na primjer, ne pojma, ne bude ova, evo, kliknite u redu. I sad pišete Veljko Games, znači šta god hoćete, ali morate da malo raširite snimom. Ovako, samo čas. Ne znam što mi neće sad. Dobro, to je to. Tako praviti intro, na primjer ovo. Ako hoćete nešto da izaberete, nemam pojma. Ovo, na primjer, stavite tu na traku i kliknite ovdje edit, kliknete tu, izbrišite to, my movie, i kliknite i napišite što god hoćete. Veljko Games, tako, i ovdje sad na primjer subscribe, evo, i to je intro, znači. I možete da ubacite neku pesmu, samo čas. Aha, dobro. I evo sounds ovdje. I
to nisu pesme, nego... Evo, pošto nemam ništa drugo. Evo. Znam. Intro. I sad ubacite ovdje video. Efekt kao ako hoćete da vam bude ovako. Imate ovako, na primjer. Tu. Kliknete edit. Eto. Link ovog programa za editovanje će biti u opisu, tako da možete da ga skinete i možete da editujete. Ovo je najlakši način da editujete i da ovdje imate nešto, neke sličice, pa možete da uzmete da ubacite u video. Sad ću da vam pokažem kako. Uzmete video i gdje hoćete da ubacite to, na primjer evo ovo, uzmete to i ubacite gdje hoćete, na primjer evo na početak ću da stavim. Tako, i gledajte sad. I gdje ste bre ljudi, danas ćemo igrati, a možete i da smanjujete ako je mnogo veliko. Vidite točno i da ga stavljate gdje hoćete. Na primjer ovdje, evo ga. I Hunger Games na KGB nestalo je. Znači, nadam se da sam vam pomogao i to bi bilo to što se tiče ovog videa. Kao što sam rekao, link će biti u opisu i ćao!